Danas smo doznali da je Možemo odlučilo Sandru Benčić kandidirati za premijerku Republike Hrvatske, što je izazvalo nekima radost, a nekima je proradio gastritis. Iskreno govoreći, to nije čudno. Naime, ona je dosta aktivna saborska zastupnica i jedna od rijetkih prepoznatljivih oporbenih političara, jer ovo sve drugo je većinom šaka jada. S druge strane, pretpostavljam da to nisu neozbiljni ljudi i da su išli raditi ankete koje su pokazale da Tomica Tomašević ima šansi ponovno potaracati u Zagrebu i dobiti drugi mandat, a vi jako dobro znate da je Zagreb strahovito važan i da treba sačuvati onu vrijednost koju ima Možemo, a to je vladati Zagrebom, glavnim gradom. Naime, ja ću ispričati jednu priču, to će biti otklon od ovoga što namjeravam reći. Postoji Miljenko Benčić. Bit će djed gospođe Benčić. On je naime prvoborac, organizator pokreta otpora u Pazinu, a poslije Drugog svjetskog rata je postao direktor Pazinke. Vi koji niste živjeli u ta vremena ne znate što je značilo biti direktor recimo Đure Đakovića, Varteksa, pa tako i Pazinke. Znači biti, kako se to zvalo, privrednik, strašno važan, strašno moćan, pogotovo u doba kad je Pazinka izvrsno stajala. On kaže da ga je na tu dužnost natjerala partija. Naime, oni su procjenjivali ko bi mogao biti privrednik, ko bi mogao biti direktor tako nekakvih tvrtki, pa je odluka pala na njega. Zašto vam sve ovo pričam? Pričam vam zato što je čovjek bio intelektualac, zato što nas je pozvao na ručak, a bilo bi možda red da vam kažem da sam snimao dokumentarac o narodnom heroju Joakimu Rakovcu, i moram vas se pohvaliti, za razliku od silnih, talentiranih bardova, novinarstva i dokumentarizma, da je dokumentarac o Rakovcu u fundusu Muzeja Poreštine, pa je tako pričao razne stvari, vrijedne stvari, uključujući recimo i svoje poznanstvo sa mladim Lavom Jakovčićem, koji je u to vrijeme u Pazinki bio nekakav prodavač, jeli, i kaže da je bio sjajan i tako dalje, ali jeli, gospodin Jakovčić je komunističku partiju lijepo, odnosno SDP, uspio potaracati na izborima i tako to. Zašto vam pričam tu priču? Zato što bi nama danas trebao Miljenko Benčić. Dakle, privrednik, čovjek koji se bavio ekonomijom. Sandra, ako mu je unuka, nije bitno, možda izmišlja, možda nema nikakve veze, to često prezime tamo. Ona do duše priča o zelenoj tranziciji. Ona do duše priča o tome kako treba imati svoju poljoprivredu i tako to, ali to nije dovoljno. Dakle, mi moramo imati političare koji svakoga dana od rane zore do kasne večeri pričaju o ekonomiji. Vi imate slučaj u Sloveniji, oni su promijenili 5-6 ovih premijera, svake 4 godine ih promijene. Od tih 5-6 premijera, ovaj Golob, istina, radio u tamošnjem HEP-u njihovom, ali se bavio vjetroelektranama, zaradio velike pare. Zoran Janković je bio direktor Mercatora. Cerar je odvjetnik, ima odvjetnički ured, dakle, radi u realnom sektoru. Dakle, mi moramo početi razgovarati o tome šta ćemo mi sutra jesti, moramo početi micati iz obzorja našega turizmića o kojem se neprestano priča i razmišlja o tome i početi pričati o tome što ćemo dakle sutra jesti, tko će u 8 ujutro krenuti na posao, jer je ovo strašno. Ovo je strašno da u 8 ujutro nitko ne ide na posao, da u 8 ujutro nitko ne sjeda na bus, na tramvaj ili u svoj automobil pa ide u nekakvu tvornicu nešto raditi, nešto proizvoditi. Istina, već sad osjeća se životinski strah pojedinaca, ja bih iskreno rečeno rekao podkapacitiranih političara žnju lige, pa je od svih mogućih političara jeli uzet propali političar Gordan Maras.
Čovjek koji nema ni dana radnog staža i kojeg je tadašnji premijer, kojeg smo nagradili predsjedničkim mjestom, dakle cijeli život će nam visiti na grbači, imati tjelohranitelje i apanaže i tako dalje. Dakle, taj ga je primio za ušesa, izvukao iz šešira i stavio da bude ministar malog poduzetništva bez dana radnog staža. Poslije mutio vodu kad je gospodin sadašnji predsjednik, a tadašnji podkapacitirani premijer koji je Hrvatsku držao u recesiji i smatran najgorim premijerom u povijesti, a njegovi ministri najgori ministri u povijesti Hrvatske, tada kad je morao otići nakon izbornog poraza i nakon 8 izbornih poraza, onda je Maras mutio vodu, onda je bio glavni protivnik Bernardićev i tako dalje, svadio se, vrištao do neba, da bi na kraju izvisio čak i kod Peđe Grbina. I sad se navodno bavi nekakvim EU fondovima, pa jednako kao i njegov veliki idol, današnji predsjednik države, je probao 3 mjeseca biti poduzetnik pa propao i sad valjda pokušava se negdje usidriti, negdje uhljebiti, pa je počeo silno pričat kako jedini koji bi mogao pobijediti sadašnjeg premijera, to nije Benčićka koju unižava, nego je to sadašnji predsjednik. A sadašnji predsjednik je na izborima protiv sadašnjeg premijera ovako i u kantu za smeće. Dakle, izgubio je sa 10 saborskih mandata, a pisali su njegovi koje kakvi, dupe u lakači, kako ima 10 mandata više od premijera, a prošao je kao bos po trnju. Dakle, ti podkapacitirani, ti neradnici, ti žderači po koje kakvim elitnim restoranima u Zagrebu, neka nam se maknu. Neka više ne pokušavaju ništa, jer oni su sve što su imali za pokazati, pokazali, uključujući tog predsjednika i njegovog pobočnika Gordana Marasa. Pa se javio Karlo Ressler. Dakle, tko je taj Karlo Ressler, ako mi baba Soka i baba Šljoka tu kad bude išao po Novom Zagrebu znaju reći tko je on, ja ću se objesiti na najviši jarbol u Hrvatskoj. Dakle, nekakav Balonja koji je posinak Vladanka Šeksa i koji je otišao u Brisel da tamo zaradi 750 tisuća eura. Šta u tom Briselu radi kao europarlamentarac, ja nemam pojma. Ali sad se on javio to rokati i pričati da on nešto ovo, on nešto ono. Bilo bi zgodno vidjeti koliko sekundi radnog staža taj ima. Dakle, strah je veliki, strah je opravdan. Ja sam vidio neke, i neću vam reći odakle, jer ja imam svoje prijatelje, vidio sam dakle neke ankete. I žuljaće se i Marasi, i Ressleri, i tako dalje, jer ankete im nikako ne idu na korist. A reći ću još jednu stvar, čisto ovako iz političkog kuta. Dakle, Sandra Benčić uopće ne mora postati premijerka, niti ja vjerujem da to hoće. Ali je dovoljno da jedna nova politička opcija dobije 10 saborskih mandata i počne rušiti lijepe snove koje kakvih igrača koji su se umrežili, koji su se uhljebili, vrana vrani oči ne vadi, ja ću krast na ovom ćošku, ti kradi na onom ćošku, nemoj ti meni, neću ja tebi, tvoj prikan i strikan nek se smjesti tamo, mi ćemo se smjestiti ovdje, dakle to je ta priča. I bilo bi idealno i bilo bi genijalno da ovaj narod, iskreno govoreći podkapacitirani, kukavički, koji ne želi promjene, koji ne vjeruje ni u kakve promjene, koji nema društvenu odgovornost, nema obrazovanje, nema ništa što bi trebalo da budu ozbiljno političko tijelo. Ali reagiraju potpuno iracionalno. Pa su tako iracionalno za lokalnih izbora pomeli sve te kokošare, sve te stare vječne koji su 30 godina vladali na svim razinama. Bilo bi jako lijepo da ovaj narod barem jednom u životu poludi, da kaže dosta, da primi za ušesa upravo te SDP-ice na čelu sa jadnim Peđom Grbinom, ajme majko. Pometu ADZ-ice, pošutaju ih, pobacaju kante za smeće i da nakon 30 i nešto godina postojanja Hrvatske države krenemo
iz početka, ako je uopće moguće u ovoj spaljenoj, jadnoj, bijednoj, opljačkanoj, izvaranoj zemlji nešto napraviti, jer je 450 mladih ljudi, tisuća mladih ljudi otišlo, jer vode svoju djecu, vode čak i svoje starce, može li se i ima li se snage za još jedan početak, ali, dame i gospodo, prije nego što i to izvedemo, ovi koji su sve proizveli, po uzusima demokratskog liberalizma, imaju biti privedeni, imaju biti izvedeni pred sud i na tom sudu svatko od njih treba dobiti onoliko koliko je zaslužio i koliko je uspio upropastiti Hrvatsku, jer je to, dame i gospodo, ljudska i božanska pravda.